pa smo svi onako duži, posebno kolege iz medija, jer imaju jako puno posla, puno događanja na korzu, ali zato ćemo mi biti kratije sa nekoliko zanimljivih i optimističnih tema. Župan i Bočni Krpan su danas do nas. Župan, izvolite. Da, danas su proeuropske teme, tema presa. Naime, europski projekti, naša participacija u njima i naravno naši europski gosti vezani uz turističku sezonu. Ono što mogu reći da je svibanj bio izrazito dobar, skoro 20% povećanje i broja noćenja i broja dolazaka, što će reći da je kumulativa prvih pet mjeseci vrlo dobra. Prvih pet mjeseci je porast od 16% u noćenjima i 13% u dolascima. A ulazimo u glavnu turističku sezonu, po najavama i klimatološkim bi trebala biti dobra, tako da imamo zapravo realna optimizam da ćemo imati rekordnu turističku sezonu 2015. Što se tiče naših županijskih aktivnosti, danas bi vam kolega Krpan prezentirao na kojima smo sve europskim projektima prisutni. Ja ću samo u kumulativi reći da se na području županije negdje provelo ili provodi ukupno do sada oko 100 projekata. Ukupne darovnice, znači granta koji je bespovratna sredstva Europske unije, oko 500 milijuna kuna. To vam primjerice uključuje gro toga odnosi Marićina i sveučilište naše za ovaj sustav laboratorija na kampusu, a ostali su relativno manji, ali u kumulativi čine ovaj iznos koji sam otprilike rekao. Znači, mogu reći da Primorsko-goranska županija provodi, educira i potpomaže sve subjekte koji kandidiraju europske projekte. Dio provodimo sami, to je desetak njih, dio provode pravne osobe na našem području, kao što spomenuo, sveučilište ili neke druge ili firme ili razne udruge građana i tako dalje. Mi ovih dana ćemo organizirati još jedan krug edukacija za one koji pripremaju EU projekte i koji se kandidiraju i natječu. Ovih dana će biti novi natječaj pri ministarstvu gdje očekujemo prolazak još par projekata s našeg područja, isto velike razine, preko 100 milijuna kuna, ali o tome će više kolega Krpan. Razmišljamo i vjerujem da ćemo iduće godine pokrenuti, to je u planu, i pod radnim nazivom takozvani EU projekt consulting sustav. Vidjet ćemo kakav će točan naziv biti, na način da bi županija išla i sufinancirati domaću komponentu svim pravnim osobama i gradovima i općinama na području županije da ih motiviramo za izradu i pripremu EU projekata. Znači, željeli bi motivirati sve koji imaju volje, znanja i vremena i mogućnosti, da li su to ljudi, kako bi rekao, iz sustava koji su možda i u trećoj životnoj dobi, da tako kažem, mnogi profesori naši su korisni i mogu odraditi puno toga. Mnogi naši studenti su do sada educirani, mi smo kroz puno krugova edukacija stvorili sigurno stotine ljudi koji znaju raditi europske projekte. Drugim riječima, željeli bi da osim samih upravnih odjela i pojedinih jačih pravnih osoba na ovom području motiviramo i druge. Znači, u konačnosti bi to bila priča da, jer obično zapinju projekti na tome da morate dati određeni iznos novca u onom dijelu kada vam se projekt prihvati. Znači, mi do sada smo skoro svakome dali pismo namjere županije podrške projektima, jer to je posebno važno kod bodovanja, da je projekt usustavljen u zapravo strategiju razvoja županije, odnosno strateške dokumente županije. I mogu reći da smo i sa strategijom županije u završnoj fazi. Ovih dana se otvara zadnji krug konsultacija, tako da bi kroz ljeto ona bila zgotovljena i na jesen, tamo negdje u drugom dijelu jeseni, upućena županijskoj skupštini na prihvaćanje, odnosno usvajanje. Evo, s moje strane uvodno toliko. Pa evo, zapravo župan je rekao većinu onoga što smo pripremali za danas. Bitno je dakle reći da u ovom času pripremamo 20 novih edukacija koje su potpuno besplatne, kako za pravne, tako i za fizičke osobe, pa isto tako i za upravu, iz domene svih onih aktivnosti nužnih za pripremu europskih projekata. Dakle, govorimo o definiranju projektnih ciklusa, upravljanju projektima, izradu cost-benefit analiza, financijsko vođenje i računovodstvo samog projekta i sve ostalo što je nužno da takva aplikacija bude prihvaćena i da se ona kao takva
kao takva ostvari. Ono što je bitno reći, evo od danas popodne biti će otvoren i help desk. Dakle, svi naši građani, pravne, fizičke osobe i svi oni koji su zainteresirani za korištenje europskih projekata mogu nazvati broj telefona 351-351 gdje će stručnjaci Primorsko-goranske županije odgovarati na koji način i kroz koji EU program se može neka od projektnih ideja i realizirati. Dakle, ponavljam broj telefona 351-351, to je ono općenito vezano za europske projekte, a isto tako pri našoj energetskoj agenciji REI Kvarner formiranje help desk za energetsku učinkovitost i obnovljive izvore energije, broj telefona 631847 ili info@reakvarner.hr. Kod nas je mail europe@pgz.hr, dakle svi nas mogu kontaktirati i dobiti će odgovor. Uvijek je možda i najteži taj prvi korak, dakle čisto da se provjeri da li je nešto uopće opravdano i moguće sufinancirati kroz programe bespovratnih sredstava Europske unije. U ovome dijelu, evo, 17. i 18. najavljen je i odbor za operativnog programa konkurentnost i kohezija, na kojem ćemo između ostalog raspravljati i od tri izuzetno velika projekta sa područja Primorsko-goranske županije. Ne smijemo eksplicite reći imena o čemu se radi, ali sredstva su značajna. Očekujemo otvaranje natječaja, jedan početkom srpnja, a drugi u rujnu, a onda ćemo vjerojatno imati priliku o tome i javno vas izvijestiti. Evo, s tim dijelom smo zbilja jako zadovoljni i to je nešto što je u ovom času vrlo, vrlo pozitivno. Da ne duljim, imali smo i na kolegiju župana informaciju o provođenju europskih projekata. U tom dijelu daju se podaci koji su to natječaji otvoreni, gdje se može kandidirati, tko traži projektne partnere. Građani, fizičke i pravne osobe tu informaciju mogu naći na našim web stranicama i mi ćemo im rado pomoći za umrežavanje ako se radi o nekim od projekata preko granične suradnje gdje se traže partneri. Eto, toliko. Evo, ako ima pitanje, izvolite. Da, telefoni, nažalost, za sada u radno vrijeme. Nemamo mogućnost da radimo van toga dok se organizacijski ne preustrojimo. Ako vidimo da bude, da postoji potreba, da kao takav help desk može funkcionirati i duže, mi ćemo naravno se reorganizirati i osigurati van radnog vremena, dakle 8 do 4, da bude dostupna informacija, odnosno da se može dobiti povratni odgovor. Ponavljam, telefon je jedan od medija, danas e-mail je nešto što je također vrlo aktivno, tako da u roku 24 sata u svakom slučaju se može dobiti odgovor. Dakle, ako se ne javi na telefon koji je nakon 16 sati, ako neko pošalje upit, ali pošalje ga mailom, drugi dan će dobiti odgovor. Hvala.